вас так спросили. Да, а у вас точно наручен бой, почем сарно. Ja ću ovdje male. Ti ćeš male. Dobro. Koju trebaš povedeti? Dobro. Ovu. Pokud. Do tu do. Dobar dan svima. Ja sam voditeljica likovne grupe u privatnoj umjetničkoj gimnaziji u Zagrebu i iza mene su prekrasni, talentirani đaci koji su danas krenuli u jednu nevjerojatnu izvedbu i rade jedno predivno uskršnje jaje za ovu prigodu. Minuta pauze. Mi smo iz udruge Amartem. Nas četiri smo ovdje, pet u stvari. Naša udruga nije velika momentalno zbog ovih korona uvjeta, ali inače nas zna biti i do 50-ak. Slikamo svim tehnikama, svih formata, jako smo vesela družina, prvenstveno se volimo lijepo družiti, a onda uz put i eto, slikamo, uživamo u svemu. Kužiš, čisto da znamo što, za što nam trebaju procijepi. Pa eto, mi već dugi niz godina imamo odličnu suradnju sa Zoološkim vrtom i sa Dumovcem, kao što znate, mi zajedno spašavamo životinje. Tu naša suradnja je krenula, a vrlo rado smo se priključili ovoj hvale vrijednoj akciji. Vaše ovo jaje od stiropora i dalje je bijelo, samo evo stoji kaciga na vrhu. Zašto niste se priključili akciji kao i svi drugi? Pa mislim da su naše umjetničke vrijednosti puno jače i jače od toga, tako da ćemo mi jaje odneti u vatrogasnu postavu i na licu mjesta ćemo ga oslikati. I to je jedan postupak koji će trajati, zbog toga nismo htjeli pred svima da ne otkrijemo naše velike umjetničke tajne. Imate li ideju na što će sličiti vamo? Vidimo neke domaće i divlje životinje. Hoće li vaše biti isto po temi životinje ili će biti neki vatrogasac? A to je jedna tajna koju ćemo građani grada Zagreba i posjetitelji grada Zagreba koji dođu u Zoološki vrt i požele vidjeti najljepše jaje, mogu vidjeti jaje vatrogasaca grada Zagreba. Dobrodošli u Divlje srce grada na festival Proljeća koji će trajati od 20. ožujka do 11. travnja. Ono što smo htjeli postići adventom koji je na kraju posjetilo preko 40.000 ljudi i upravo što i sa ovim festivalom Proljeća, osim našeg tradicionalnog obilježavanja Uskrsa na uskršnji ponedjeljak, željeli smo produžiti ovu aktivnost upravo zbog djece, upravo zbog toga što nam svima fali neke atmosfere, malo motiva u ovo tmurna vremena. Želimo prvenstveno djeci ili drugim posjetiteljima kroz razne aktivnosti, jedno je ovo divno oslikovanje jaja od svih i likovnih umjetnika i udruga, evo i vatrogasaca. Bit će sve izloženo u vrtu za ove divne zečeve, mrkve i sve ono što su simboli Proljeća i Uskrsa koje su napravili naši djelatnici. Napravili smo masu drugih aktivnosti koje će biti edukativne, edukativna vodstva kroz vikende, razne zabavne igre, opet kroz koje ćemo najviše dati akcent na ornitologiju, mladunce, sve ono što čini Proljeće. Želimo što veći broj posjetitelja, ali s tim motivom biti siguran na otvorenom, ali opet da se i krećemo i damo malo duha i topline u ovu tmurnu svakodnevnicu. Dobro, kad vidite,
osnovne, onda ćemo ići u detalje. Biće super, samo bi ja malo ovo svi prije. Hoćeš meni dati malo? Ne.